kad idemo pogledati budućnost i pokušati predvidjeti koja će budućnost biti, mislim da utjecaj zaklade može samo rasti. Znači, zaklada je jedan onaj trenutak u hrvatskom društvu koje može značiti promjenu. Znači, to nisu mala sredstva i ako se upotrijebe na prava mjesta, ako ta sredstva otključavaju prave projekte i odgajaju ključne osobe, onda će pred Hrvatskom biti dosta otvorenih vrata. Kad spomenemo da se mijenja svijet, i zaklada će se naprosto morati mijenjati da bude sličnija zakladama u svijetu i da isto tako težište stavimo na ono što je budućnost, a to su djeca, to je edukacija, to je stvaranje izvrsnosti i pokušaj da se odgoji generacija koja će značiti promjenu.